Općina Medulin u multimedijalnom 3MC centru u Medulinu upriličila je tradicionalni novogodišnji domjenak za poslovne partnere te predstavnike ustanova i trgovačkih društava u njenom vlasništvu kao i privatnog sektora. Tom prilikom načelnik općine Goran Vujić obratio se prisutnima s osvrtom na godinu koja je na izmaku, naznačivši kako je ona bila vrlo dinamična, ali i uspješna, a kao rezultat tog uspjeha naveo je dva projekta, od kojih je jedan arheološki park Vižula vrijedan 20 milijuna kuna, koji je sa 85% sufinanciran iz europskih fondova. Ponosan sam na to i na moje stručne službe koje su to odradile u najbolje mogućem svjetlu, ali naravno i na sve partnere, na kraju krajeva većina partnera koji su ovdje danas su bili suradnici na projektu. Osim toga, izgradili smo novu školu i školsku dvoranu u samo 8 mjeseci. Rekao bih da je to jedan rekordni rok za jedinicu lokalne samouprave da su uopće na vrijeme uz upravnu dozvolu, uz najbolje moguće zadovoljenje struke i izgradi takav jedan objekt. Tako da evo, poslovna godina je definitivno bila uspješna. U vijeću mogu reći stvarno da su svi vijećnici bili aktivni, da su bili redovni na sjednicama. Većina odluka ove godine se donosila jednoglasno. Tako da i s te strane mislim da možemo biti zadovoljni. Bilo je dosta i rasprava i aktivnog sudjelovanja u radu, ali evo ja stvarno kao predsjednik vijeća moram pohvaliti sve vijećnike na odgovornom radu i na cjelokupnoj atmosferi na sjednicama općinskog vijeća. Za iduću godinu načelnik Bujić naveo je još dva značajna projekta, a to su izgradnja dječjeg vrtića Pomer vrijednog 8 milijuna kuna i priprema za realizaciju projekta Doma umirovljenika, koje će prema njegovim riječima biti najizazovniji i najzahtjevniji projekt za općinu Medulin. Više s novogodišnjeg domjenka donosimo u sutrašnjem izdanju Medulinske kronike u 20 sati i 30 minuta.